A tri županijske palače kao i ranije godine i ove će biti mjesto kojeg će u nadolazećim danima ispunjavati blagdansko raspoloženje, ali i biti dio ugođaja adventa u Varaždinu. Kako bi ugođaj bio potpuno za uživanje, ali i fotografiranje brojnih koji će zaviriti u ovaj kutak, upriličeno je njegovo završno ukrašavanje uz sudjelovanje predstavnika školskih vijeća učenika osnovnih škola. Pokušat ćemo taj duh Božića napraviti u atriju da on bude tijekom cijelog vremena adventa na ovaj način i tijekom dana i tijekom večeri ukrašeni, napraviti jedno lijepo mjesto za fotografiranje. Ljudi to najviše vole u šetnji gradom, stati malo, pogledati. Imamo najveći bor do sad koji smo okitili i ambijent u istinu pravo ozračje. Naš advent je zapravo zamišljen da svaku subotu uoči nedjelje adventa imamo nekakvo događanje, pa nakon ovog prvog kićenja već sljedeće subote prigodna izložba, fotografija cijele naše županije, tako lijepa i bogata Varaždinska županija, organizaciji Radija Megaton, također od 10 sati, treći i četvrti advent, odnosno subota uoči adventa, organizirane su za tradiciju, ali one okuse i mirise domaćih predblagdanskih kolača. Za to su zadužene udruge žena s područja Varaždinske županije koje se uvijek rado odazivaju na takva događanja. Tako će biti ovaj puta. Čak dva vikenda dovoljno ih ima i poziv svim našim građanima ali i gostima i turistima koji dolaze da od 10 sati u subotu mogu kušati fine adventske kolače koji su se nekada radili i tradicija ih je zapravo možda zaboravila, pa evo sad ih podsjećamo. Biti će to prilika kroz pripremljene raznovrsne sadržaje za uživanje u blagdanskom ugođaju i na prisjećanje na neke možda i zaboravljene običaje, ali i bolje upoznavanje posebnosti i ljepota Varaždinske županije. Drago mi je da nastavljamo sa tradicijom advent u Županijskoj palači i da danas evo upravo naši mladi, naša budućnost, obzirom da je ovo Europska godina mladih, da upravo sa našom djecom ćemo okitati i naš bor. Iskreno se nadam da će svaki taj ukras predstavljati njihovu iskrenu želju, odnosno da nam ovaj duh Božića koji predstoji pred nama, duh zajedništva, mira i veselja, da nas prati tokom cijele godine. Zahvaljujem svima na dolasku i vjerujem da ćemo imati jedno lijepo druženje i kao što sam i napomenula, neka zaista ovo bude jedno vrijeme zajedništva, mira i veselje, a predvođeno dječjom iskrenošću. Uz događanje u atriju, Županijska palača u blagdanskim danima posebna je i po još jednom posebnom dodatku. Najvećem adventskom kalendaru u Varaždinu na 24 osvjetljena prozora palače. To će se dogoditi u četvrtak 1. prosinca. Otvaramo prvi adventski kalendar, prvu svječicu ili prvi prozor, pa na taj način ćemo predstaviti sve ono od bogatstva jedinstvenih sadržaja koje se mogu vidjeti u Varaždinskoj županiji fotografijama predstavljeni na našim prozorima županijske zgrade. Evo, svi su dobrodošli i da pače veselimo se druženju tijekom adventa. Ukrašavanju velikog bora u atriju uz brojne mališane, njihove roditelje i nastavnike pridružio se i župan Varaždinske županije Anđelko Stričak, dok su ugođaj svojim glazbenim nastupom upotpunili polaznici Mali Slavuja, društva Naša djeca Varaždin.